Prošlo je više od 2 mjeseca otkako je u Vukovaru policajac Saša Sabadoš izmasakrirao hrvatskog branitelja Darka Pajčića. Do dana današnjeg za taj divljački nasrtaj nitko nije odgovarao, a nesretni Pajčić nalazi se u vrlo teškoj situaciji. Darko je završio u bolnici gdje se i dan danas nalazi sa i dalje po život opasnim ozljedama, sa unakaženom glavom, kao što će gledatelji imati prilike vidjeti na fotografijama, sa psihičkim stanjem jedne apsolutno neuračunljive osobe koja se ne sjeća događanja, koje se jako brkaju događaji, koji vidi pokojnu majku kojoj su vrlo žive slike iz rata. Jedan jako veliki košmar u glavi koji po prognozama doktora može trajati i 2 do 3 godine kako bi se to stanje riješilo. Ono što mogu reći jeste da je i u bolnici uslijed takvih ozljeda, po informacijama od neurokirurga, je vrlo često dolazi do napadaja koje, kakav je on, barem u 2 navrata i pretrpio. Uslijed jednog takvog je i pao ponovno i zadobio ponovno ozljede glave. Tako da je, šta da vam kažem, situacija krajnje teška. Lijeva strana mu je na nekih 10 do 15% funkcionalnosti, znači non stop mu je ruka zgrčena lijeva, ne može je ispružiti, noga također. Da problem bude gori u tom svemu, evo, dogodio se i taj nesretan pad na bolničkom odjelu. Nije mi jasno kako, doktori nam nisu do kraja objasnili, pretpostavljam prilikom pokušaja da hodaju s njim ili da ga podignu je pao i došlo je do loma kuka. Tako da, što da vam kažem, jedan mladi život je jednostavno sa ovim činom unakažen. Ivan Penava nije samo jedan od čelnih ljudi vukovarskog HDZ-a, on je oženio Darkovu sestru, pa zbog toga na cijeli slučaj gleda i poprilično emotivno. On je moj šogor, znači on je rođeni brat moje sestre, ujak naše djece. Oni su bez oba roditelja, sad je sestra ta koja podnosi najveći teret. Ali nije dobro, možete zamisliti kako. To su teške situacije koje ćemo premostiti, nadam se. Podsjetimo, tjedan dana uoči vukovarske obljetnice u studenome, Pajčić je sa prijateljem odlučio skinuti ćiriličnu ploču sa zgrade policijske postaje. Saša Sabadoš za kaznu ga je napao, razbio mu je glavu i pustio ga da bespomoćno leži u lokvi krvi, polumrtvog. Pod prijetnjom oružja, Sabadoš i njegovi drugovi nisu dopustili okupljenim građanima da Darku Pajčiću pružaju niti prvu pomoć. Jer je Darko imao obilno krvarenje i unutar glave, i iz ušiju, brade, strašni podljevi iz nosa. Kasnije se utvrdilo da je slomljena i nosna kost, tom prigodom je i napukla lubanja i došlo do 2 ozbiljna hematoma u mozgu. I refleksno je došlo do pokušaja iskašljavanja te krvi, ali nije mogao disati jer je ležao na leđima. Robert Horvat, također vukovarski branitelj, svjedočio je brutalnom napadu policije na svog prijatelja Darka. Kad smo došli ispod ploče, počeli smo ploču lupati i odjednom sa prijeke strane je dotrčao taj policijski službenik Saša Sabadoš, kojeg mi nismo ni vidjeli da stoji preko, niti on nešto nas upozoravao. Znači, bez ikakvog upozorenja se zaletio sa prijeke strane ulice i udario je glavom od Darka po fasadi policijske zgrade, te Darko je odmah, prestinula mu je krv, pao je na leđa i kako je pao odmah je bio u nesvijesti, ali tako počeo se gušiti u svojoj krvi. Spasio mu je život. Ja sam pokušao mu pomoći, međutim isti taj policijski službenik Saša Sabadoš mi nije dao da mu pomognem. Na šta sam se ja opirao, vidio sam da ne vredi drugčije, prijatelj bi mi se ugušio, što se kaže, ja sam se oteo nekako njemu, udario sam ga 2 puta nogom i na šta je on izvadio pištolj i repetirao na mene, rekao je da će me ubiti. Ja sam rekao ako mora ubiti, nek me ubije. Okrenio sam leđa, okrenio sam Darka na bok, izvadio sam mu jezik, kad sam mu izvadio jezik velika količina krvi mu je potekla iz usta. Tu sam vidio da on nešto počeo malo opet disa, dolazi sebi. Niti jedna televizija u Hrvatskoj nije smjela objaviti punu istinu. Htio bih reći samo da je u toj galami i u toj svojoj panici izletila veća grupa policajaca iz policijske postaje i svi su gledali u tog Darka, nikomu nije htio pomoći. Horvata su policajci zamalo ugušili, a bio je uhapšen gotovo 24 sata.
Šta da vam kažem, na kraju je došao policijski službenik Željko Mažar koji je radio nekad tu u krim policiji u Osijeku i koji ne znam u stvari kako i danas radi u policijskoj postaji u Vukovaru, pošto je prijavljivan za obiteljsko nasilje i šta ja znam i optuživan za tako djelo. U Osijeku je čak bio i suspendiran u policiji. Uz pomoć nekih veza se vratio ponovo raditi u policiju, ali ga vjerojatno Osječani više nisu trebali pa su ga poslali u Vukovar u policiju i sad radi kao krim policajac u Vukovaru. Taj mi službenik Željko Mažar, znači taj krim policajac me obrilio rukom oko vrata i vukao me u policijsku postaju s Darka, me faktički skinio, vukao me u policijsku postaju, gušio me skroz dok nisam pao u nesvijest. Poslije sam se, kad sam došao sebi, već sam bio gore u sobi za ispitivanje. Cijelu Hrvatsku sablaznila izjava koju je povodom napada na Pajčića dao SDP-ov ministar policije Ranko Ostojić. Krv je pala zbog rakije. Ostojiću ni tada, kao ni 2 mjeseca poslije incidenta u Vukovaru, nije palo na pamet da podnese ostavku ili sankcionira policajce koji su i više nego prekoračili svoje ovlasti. Ostavku neka daju oni koji uznemiravaju javnost ovakvim lažima. Na ovo sve se javio famozni ministar Ranko Ostojić sa jednom, po meni, čistom boljševičkom izjavom. Dizanje tenzije i ono što rade je apsolutno sramota. Policija se ponaša jako, mislim da ne na čast policiji po principu nekakve državne KGB-ovske, proruske, ne znam, prokomunističke policije. Kako doznajemo iz pouzdanog izvora, Darka Pajčića neko su vrijeme u Osječkoj bolnici iz nepoznatih razloga čak držali pod lažnim imenom, a među prvima ga je posjetio Ivica Vrkić. Ja sam kao gradonačelnik Osijeka smatrao da mi je i dužnost obići čovjeka koji je završio, nažalost, u bolnici u Osijeku i kao počasni građanin, dakle, smatram ga svojim sugrađaninom jer i ja pripadam Vukovaru. Za razliku od Vrkića, vukovarski gradonačelnik iz redova SDP-a Željko Sabo nije u bolnici posjetio Pajčića. Na svog junaka zato nisu zaboravili njegovi suborci iz Stožera za obranu hrvatskog Vukovara, baš kao ni brojni branitelji iz cijele Hrvatske. Vidjet ćemo što će s njima biti, ja se nadam da će koliko toliko biti to sve u redu, međutim ako bude bilo gore, netko će za to morati odgovarati. I dok Sašu Sabadoša u Petrovcima pokraj Vukovara danonoćno čuvaju Ostojićevi policajci, Bujica iz pouzdanih izvora doznaje da je neko vrijeme bio na bolovanju. Suspendiran nije bio niti jedan jedini dan, a špekulira se i o tome da će biti prebačen na posao u Vinkovce. Prema tvrdnjama vukovarskih branitelja, Saša Sabadoš bio i politički motiviran za napad na Pajčića, jer mu je otac za vrijeme okupacije Vukovara bio milicajac takozvane SAO Krajine. Prolivena je hrvatska krv za koju apsolutno nitko ne odgovara. Krv je pala zbog rakije. Zbog raznih kriminalnih radnji koji se u Hrvatskoj dešavale nije niko glavu izgubio, pa ne bi trebalo ni zbog te ćirilične ploče. Pajčić je imao 2,7 alkohola i prema vlastitoj izjavi sam je pao na pod. Znači ako je neko pijan, imamo pravo da ga prebijemo, imamo pravo da mu ubijemo. Prosudite sami, vi i vaši gledatelji, da li je normalno da dečko koji je sa 18 godina otišao u rat, prošao logore, prošao Vukovar, prošao Kupres, sa puškom u ruci, da mu 23 godine nakon u Hrvatskoj državi hrvatska policija, pod navodnicima hrvatska policija, razbija glavu, pravi estetske operacije, kao što se vidi na fotografijama u režiji Ostojića i Milanovića. Žalosno je što imamo takvu političku strukturu u našoj državi koja jednostavno ne voli ovu državu.